Biobaza već jako dugo surađuje sa Ogledalom i vrlo nam je bitno mišljenje blogerica i opće javnosti kod svakog novog proizvoda koji predstavljamo u tržištu i iz tog razloga smo danas i ovdje, obzirom da imamo sada već pozavidan broj proizvoda koji se mogu kupiti u drogerijama u Hrvatskoj iz svih segmenata, znači od njege tijela do sunčanja i proizvoda koji su vrlo popularni za trudnice, mame i bebe. Stoga smo došli ovdje baš da blogericama, čije nam je mišljenje vrlo bitno, pokažemo što Biobaza nudi, kako je to vrsta proizvoda, obzirom da su to prirodni proizvodi koji nemaju parfeme, konzervanse, boje i zbog toga se i ističemo od konkurencije, a svako mišljenje, znači blogerica koje su recimo naša ciljna skupina i koje su ambasadorice općeg mnijenja, nam je izuzetno važno.